Vjerujem da većina građana Hrvatske zna, u tijeku je prikupljanje potpisa za kandidature za lokalne izbore. Građani svojim potpisima podrške mogu podržati kandidate za načelnike, gradonačelnike, župane diljem Hrvatske. Mi u SDP-u ih pozivamo da iskoriste to svoje pravo, da ga iskoriste u što većem broju, naravno pridržavajući se epidemioloških uvjeta koje smo mi na svim SDP-ovim štandovima osigurali. Jer unatoč izbornom procesu, naravno da je briga o životu i zdravlju na prvom mjestu. Kada se već vlada nije potrudila da prijedlogom zakona osigura da se sve ovo može odvijati u najsigurnijim uvjetima za građane, onda naravno mi koji smo odgovorni i ozbiljni to moramo napraviti umjesto vlade. Naravno, od svih kandidata pozivam naše sugrađanke i sugrađane da podrže one koji su najbolji. A to su SDP-ovi kandidati kao što je Joško Klisović. Joško, izvoli. Dobar dan svima. Evo, ja sam već nekoliko dana rekao da sa mnom u Zagreb dolazi zakon i red. Nema zapošljavanja mimo odluka i zaključaka gradske skupštine i vidjeli ste da jučer nije bilo odgovora na moju prozivu. Dakle, niko se nije od mene tražio da se ispričam zbog toga što sam rekao istinu. I svi znaju da je to istina, nešto što je stvarno nemoralno, nekorektno i protuzakonito. Ono što želim reći dodatno, da građani Zagreba nisu zadovoljni sa razinom zdravstvene usluge koje primaju. U mnogim kvartovima u kojima sam bio, kažu, nedostaju nam domovi zdravlja. A gradska vlast obećava, a nikad nije ostvarila svoja obećanja, da se poveća broj domova zdravlja. Jednako tako, ono što stvarno obilježava loše upravljanje zdravstvenim sustavom u gradu Zagrebu je skandal oko bolnice Srebrnjak. Svi smo s njome upoznati, ravnatelj koji je uspio napraviti jedan sjajan program i dobiti novce Europske unije da ga financira, smijenjen je zato što nije pogodovao klijentalističkim interesima bivšeg gradonačelnika Bandića. Takve stvari se u mom mandatu neće događati, jer ponavljam još jednom, sa mnom u grad Zagreb ulaze zakon i red.